Inga Pehar-Boltar, koordinator konferencije Team Vision 2022. Reste, ovo je prva ovakva konferencija u gradu Mostaru, tako? Točno, prva konferencija, nadamo se i ne posljednja, trudit ćemo se da bude tradicionalna, da se okupimo svake godine u još većem broju, a od vendora ne vjerujem da ćemo uspjeti više dobiti jer smo ove godine doista dobili vrhunske vendore koji su se vrlo rado odazvali ovoj konferenciji. Kako smo u dosadašnjem radu imali sreću da surađujemo sa velikim svjetskim vendorima kao što su IBM, Microsoft, Oracle, Epson, Canon, Datalab, Checkpoint, odlučili smo sve naše vendore pozvati u Mostar kako bi našim dosadašnjim, a i budućim korisnicima pokazali svjetske trendove. Konferencija je osmišljena u dva traka. Ove godine osnova konferencije je IBM tehnologija i tu imamo vrlo zanimljivih 6 predavanja, a drugi trak je baziran na svim ostalim tehnologijama gdje imamo 8 predavanja od svih naših vendora.